Ovo je politička stvarnost. Mjesto u kojem nema živosti ni prilika za posao. Milan se bavi ovčarstvom i u lovnicu ne vidi perspektive. Stari umiru, mladi nemaju vidi. Kad dođe na godišnji odmor, na njih da prašu lipo. Es lipo, mislim da, da mladi ima i diranje. U selu jedna trgovina i jedan kafić. Vlasnik Krešimir skuha tek pokoju kavu. Slobno, ako ovako nastoji, žalosno, ali morat se to zaparati. U 10 općinskih naselja stanovnike kao da je odnijela rijeka. U 70 godina broj žitelja s 15.000 pao je za 12.000. Trendovi su ovoga bili odlaskom u grad. Ovdje nije bilo dobrih prilika i jednostavno ljudi su odlazili toliko mahom s ovih područja što su i van ovdje, tako je danas više ljudi koji se našao su imao Kanadi nego da i ljudi. Mali broj djece veliki je problem čitavog miškog područja. Ovdje u Lovincu, u školi iza mene, u 8 razreda svega je 50 učenika. Depopulacija se prije 10 godina pokušala doskočiti projektom doseljavanja. Svijetli je primjer obitelj Krema. Malenim Maksimilijanom kao trećim djetetom. Ovdje je se nudilo, znači besplatno i parcela, građa za kuću komplet i struja, voda, znači jedino što čovjek trebao je platiti ljude da digne kuću. Mnogi su počeli, pa odustali. Njihove kuće zjape prazne. Bez pravih životnih uvjeta, nema ni života.